Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije u emisiji Gledajte. U Banjoj Luci konstituirajuća sjednica novog 11. saziva Narodne skupštine Republike Srpske. Počela je i konstituirajuća sjednica Skupštine Bosansko-Podrinskog kantona Goražde. Zastupnici preuzeli mandate. Na Baliju počeo samit Skupine 20. Ukrajina zasjenila sve teme. Beba Vinis Mabansak s Filipina, 8 milijarditi stanovnik planeta Zemlje. U Banjoj Luci je počela konstituirajuća sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Prisegu će položiti zastupnici novog saziva, novoizabrani predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ali i članica državnog predsjedništva Željka Cvijanović. Također na sjednici bi trebali biti imenovani i izaslanici u Dom naroda državnog parlamenta te Vijeće naroda RS-a. Sjednicu prati naš Đorđe Vujatović koji ima više detalja. Đorđe, što možemo očekivati od sjednice i možemo li već govoriti o nekim imenima? Dobro, Kristina, već o nekim imenima javnost šuška već danima. Dakle, za sada se zna ko će biti novi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. To je Nenad Stevandić iz Ujedinjene Srpske. Zna se i ime novog generalnog sekretara Boran Bosančić iz stranke Demos, dok će mjesta ostala četiri potpredsjednika, zamjenika generalnog sekretara i ostalih ljudi koji se nalaze u službi Narodne skupštine Republike Srpske biti poznato tek nakon glasanja. Da podsjetimo da će jedno potpredsjedničko mjesto biti ustupljeno i najvećoj opozicionoj partiji, tako je po poslovniku. Što se tiče same konstitutivne sjednice, dakle, poslanici su već sjeli u klupe i čekaju zvaničnu dodjelu mandata. Ovdje se pojavila informacija, istina nezvanično, da su i mandate trebali podijeliti članovi Centralne izborne komisije. Dakle, opet kažem, nezvanična informacija, dakle, nije još potvrđena. Međutim, nakon što je opozicija rekla da će bojkotovati dodjelu mandata ukoliko im to budu dali ljudi iz CIK-a, ipak se odustalo od te probite namjere, pa će mandate dodijeliti stručne službe kojima su iz Centralne izborne komisije dostavili te certifikate. Ono što se također treba reći, danas će ovdje biti podnesene zakletve. Dakle, zakletve će podnijeti i novo izabrani predsjednik Republike Srpske i dva potpredsjednika. Vidjeli smo prije nekih 15-20 minuta u zgradu Narodne skupštine ušao je i Čamil Duraković, potpredsjednik Republike Srpske iz reda bošnjačkog naroda. Nisam još vidio da li je stigao Davor Pranjić, vjerovatno u pripremi ovog javljanja, vjerovatno je stigao. Tu je i novi predsjednik Milorad Dodik, koji će danas također izvršiti primopredaju dužnosti sa prethodnom predsjednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović. Ono što i dalje izaziva veliko interesovanje javnosti, dakle, velika je polemika oko 11. i 12. tačke ove konstitutivne sjednice, a to su tačke koje su izbor delegata u Vijeće naroda Republike Srpske i Dom naroda parlamentarne skupštine BiH. Dakle, SNSD i dalje insistira da dobije četiri delegata u Domu naroda. Još uvijek se ne zna da li će oni uspjeti, dakle, mogu dobiti tek ako budu imali dvotrećinsku većinu i ako za njih bude, ako za njih budu glasali poslanici pokreta za državu. Evo, toliko za ovo javljanje iz Narodne skupštine. Đorđe, hvala ti. Uživo sa konstituirajući sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, naš Đorđe Vujatović. A podjelom certifikata izabranim zastupnicima u Goraždu je počela konstituirajuća sjednica Skupštine Bosansko-Podrinskog kantona Goražde. U prijedlogu dnevnog reda je formiranje radnih tijela Skupštine kao i konstituiranje klubova naroda. Također, predviđen je i izbor izaslanika u Dom naroda federalnog parlamenta, kao i konstituiranje kolegije Skupštine. Inače, u Skupštini BPK Goražde čak 13 stranaka imaće svoje zastupnike. Na temelje ranije postignutog sporazuma, vlast će najvjerojatnije formirati 8 stranaka predvođenih NIP-om, SDP-om te lokalnom partijom Novi početak. A u Sarajevu u sjedištu SDP-a zasjedaju predstavnici stranaka Osmorke. Kako saznajemo, na sastanku nisu lideri stranaka, nego njihovi predstavnici. Mirsad Kukić iz PDA, Admir Čavalić iz stranke za BiH,
Elvir Karajpić u ime SDP-a i Damir Arnaut u ime naše stranke nisu se obratili medijima prije sastanka. Neslužbeno saznajemo da će na sastanku biti riječi o programskim načelima, te bi trebalo biti jasno hoće li NES i SBIH biti dio koalicije. O koaliranju i sudjelovanju vlasti na federalnoj i državnoj razini raspravlja i predsjedništvo Demokratske fronte. DF je do sada jedina stranka koja se još nije izjasnila hoće li i kome će biti partner. Stranke Osmorke ranije su ih pozvale na suradnju, a predsjednik stranke Željko Komšić jučer je razgovarao s predsjednikom SDP-a Nerminom Nikšićem. Na Baliju je počeo summit skupine 20 najrazvijenijih zemalja svijeta koje čine 75% svjetske trgovine. Cilj summita je pomoć oporavku gospodarstva nakon koronavirusa, ali je popis pitanja o kojima diskutiraju proširen na klimatske promjene, održivu energiju, otpisivanje međunarodnih dugova i oporezivanje multinacionalnih korporacija. Ipak sve te teme zasjenio je rat u Ukrajini. Summit G20 na Baliju prvi je skup članica najjačih privreda na svijetu od kako je Rusija u februaru izvela invaziju na Ukrajinu. Rat i zabrinutost zbog inflacije u svijetu, sigurnosti hrane i energenata, teme su koje dominiraju sastankom. Nemamo izbora, saradnja je neophodna da bi svijet bio spašen. Svi imamo odgovornost, a to znači dosljedno poštivanje međunarodnih zakona i načela povelje UN-a. Ako rat ne bude okončan, svijet će teško moći nastaviti naprijed. Ne smijemo dozvoliti da svijet padne u još jedan hladni rat. Radna verzija završne deklaracije već je procurila u javnosti, iako ne znači da će i biti usvojena u tom obliku, jer se donosi konsenzusom. G20 će osuditi ekonomski učinak sukoba u Ukrajini i pozvati na produženje sporazuma s Rusijom koji ističe u subotu, a koji dopušta izvoz ukrajinskog žita. Napominju da rat uzrokuje ogromnu ljudsku patnju i pogoršava postojeće slabosti globalne ekonomije. U nacrtu je navedeno da postoje drugačiji pogledi i da G20 nije forum za rješavanje sigurnosnih pitanja, ali bi sigurnosna pitanja mogla imati značajne posljedice za svjetsku privredu. Ruski rat utiče na sve nas bez obzira gdje živimo, od Europe do Afrike ili Bliskog istoka, i jedini najbolji način da se okonča ova akutna kriza hrane i energije je da Rusija zaustavi ovaj besmisleni rat i ispoštuje povelju UN-a. Učesnicima samita videolinkom obratio se i ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Sada je vrijeme da se zaustavi ruski rat u Ukrajini pravedno, na temelju povelje UN-a i međunarodnog prava, poručio je iznoseći uvjete za kraj rata. Očigledno se Rusiji ne može vjerovati na riječi, zato neće biti novog Minska 3 koji bi Rusija narušila odmah nakon potpisivanja. Rusija mora povući sve svoje trupe s teritorije Ukrajine, a Ukrajini mora biti vraćena kontrola njene kompletne granice. To će rezultirati pravim i potpunim prekidom neprijateljstva. Svaki dan odlaganja znači više smrti u Ukrajini, nove prijetnje i gubitke u svijetu. Iz Moskve odgovor jasan. Izjava Zelenskog da neće biti sporazuma Minsk 3 pokazuje da Kijev nije zainteresiran za mirovne pregovore. Samitu na Baliju ne prisustvuje ruski predsjednik Vladimir Putin, a rusku delegaciju predvodi šef diplomatije Sergej Lavrov. Uoči sastanka susreo se s generalnim sekretarom UN-a i kineskim šefom diplomatije Wang Yi-em. Bilateralni susret imali su i francuski predsjednik Emmanuel Macron i kineski Xi Jinping. Macron je od kineskog kolege zatražio da intervenira kod ruskog predsjednika da bi ga uvjerio da se vrati za pregovarački sto s ciljem sprječavanja eskalacije rata u Ukrajini. Na klimatskom samitu UN-a COP27 pokrenut je plan skupine 7 pod nazivom Globalni štit radi osiguravanja sredstava za zemlje koje trpe klimatske katastrofe, mada neki sudionici dovode u pitanje efikasnost planirane sheme. Cilj plana je brzo osiguravanje sredstava za realizaciju unaprijed ugovorenog osiguranja i za financiranje zaštite od katastrofa kao što su poplave, suše i uragani. Koordiniraju Njemačka kao predsjedavajuća skupine 7 i skupina V20 klimatski ranjivih zemalja. Neke zemlje i aktivisti su međutim oprezni jer strahuju da će ovaj plan potkopati napore da se postigne suštinski dogovor o financijskoj pomoći za takozvani gubitak i štetu. Ljudska populacija na planetu dosegnula je 8 milijardi, navedeno je iz UN-a. Simbolom te činjenice postala je djevojčica rođena u filipinskom gradu Manili.
Eksplozija broja stanovnika počela je u 19. stoljeću, uvelike zbog razvoja medicine i industrializacije poljoprivrede koja je unaprijedila globalne zalihe hrane. Od 1800. te broj stanovnika na zemlji narastao je 8 puta, s milijarde na 8 milijardi. Iz UN-a navode da iako je svjetskoj populaciji trebalo 12 godina da naraste sa 7 na 8 milijardi, treba će joj oko 15 godina da dosegne 9 milijardi, što je znak da ukupna stopa rasta globalne populacije usporava. Iz tuzlanskog naselja Gornja obodnica jutros je krenula kolona sjećanja Obodnica Vukovar. Sudionici kolone u Vukovar će stići 18. studenoga i biti dio ceremonije obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Kolona sjećanja na Vukovar krenula je 12. put iz naselja Obodnica kod Tuzle. Put je to koji traje 4 dana i dug je oko 130 km. Vodi preko obronaka planine Majevice, Brčkog, Vrbanje u Hrvatskoj i Starih Jankovaca. Četvrti dan nastavljamo sa udrugama proizašli iz Domovinskog rata iz Starih Jankovaca i civilima sve do Vukovarske bolnice gdje se uklapamo u kompletnu kolonu prema groblju. Ove godine taj put će pješice preći 11 učesnika kolone sjećanja s područja Tuzle. Pješačenje je veoma naporno, naročito ako su vremenski uvjeti loši, no namjera da na taj način odaju poštu stradalim u Vukovaru je jača. Dugo godina sam bio u Beču, pomagao sam ovdje našim braniteljima i evo sad sam došao u mirovnu i želja mi je prvi ovaj put da sa njima krenem do Vukovara. Bio sam u Vukovar par puta, ali odavde nisam išao i tako da evo, krenuo sam s Božjom pomoći. Mislim da ću izdržati do Vukovara. Jedan od učesnika je Srđan Miljanović, koji je već 6. put dio kolone sjećanja. Mi živimo u Tuzli, živili smo i dan danas onaj drugi imamo mentalitet i sve onaj. Svi smo živili i dan danas i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci. Ali evo, nije nam se to desilo što je se desilo tamo u nesretnom tom našem Vukovaru. Pa tako da idemo i da im posjetimo, da se osjećamo s njima. Miljanovićeva kćerka Martina jedina je žena koja se do sada usudila prepješačiti tu zahtjevnu dionicu. I to već drugi put. Imam 26 godina, nisam bila ni u planu kad je se rad dešavao, ali ne želim da mladi to zaborave. Ne želim da ja zapamtim ono što su moji roditelji doživjeli. Ne smijemo dozvoliti da se to ponovi. Među braniteljima Vukovara bilo je i onih iz ovog kraja, poput Viktorina Jurića Paše, koji je među posljednjima napustio Vukovar, ili Stjepana Pavića, prvog ratnog stradalnika s ovog područja. I njima u čast i ove godine kolona sjećanja iz Obodnice krenula je put Vukovara. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. Lokalno je registrirana slaba kiša. Najniža temperatura izmjerena u 7 sati bila je na Bjelašnici 2, a najviša u Neumu 14 stupnjeva. Danas prije podne pretežno oblačno vrijeme, lokalno može pasti malo kiše u jutarnjim satima. Kratkotrajno smanjenje oblačnosti u drugom dijelu dana. Novo na oblačenje tokom noći na srijedu. Vjetar slab južnog smjera. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 10 do 16, na jugu zemlje do 18 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i doviđenja.